Čekali smo ovaj termin da Vlada počinje sa svojim koalicijskim partnerima donositi odluku. Vjerujem da će biti još nekoliko tema, dakle konferencija tematski baš sa informacijama iz brodogradnje. Mi ćemo na kraju ove konferencije kao i na kraju prethodne konferencije izložiti naše rješenja za brodogradnju. Dakle, ona su ista koja ponavljamo već nekih 6 mjeseci. Međutim, prije toga, mislim da dugujemo javnosti još drugi dio informacije. Zadnji puta sam pričao o tome kako je u razdoblju 2013. do 2000 i kraja 2017. godine, početkom 2018. godine, u slučaju Brodosplita Republika Hrvatska ukupno dala u 5 godina 1.500.000.000 kuna, bez da su napravljeni brodovi koji su po ugovoru o restrukturiranju trebali biti napravljeni. To je poznata informacija. Međutim, osim što je Vlada iz proračuna preko Ministarstva gospodarstva propisanom dinamikom dala 1.500.000.000 kuna, još su i hrvatske banke, odnosno banke pod kontrolom hrvatske vlade, to su Hrvatska poštanska banka, Hrvatska banka za obnovu i razvoj, dale minimalno 1.050.000.000 kuna također Brodosplitu, odnosno ne nužno Brodosplitu, odnosno prema gospodinu Debeljaku. Zašto kažem ne nužno? Zato što se radi o firmama na Maršalovim otocima.